Halubajski zvončari uručili su Dnevnom centru za rehabilitaciju Slava Raškaj donaciju glazbenih instrumenata i pomagala u vrijednosti od 10.000 kuna. Mi svake godine organiziramo tombolu Halubajski zvončari i kroz tu tombolu uvijek se prikupi neki prihod. Svake godine dio toga prihoda doniramo u humanitarne svrhe, tako da je ove godine evo došao na red i centar Slava Raškaj. Donirani instrumenti i pomagala koristit će se za dio rehabilitacije, točnije glazbenu stimulaciju. Glazbene stimulacije su nama itekako važan čimbenik samog programa rehabilitacije, jer glazba u sebi ima elemente što je nama potrebno za gradnju govora, ritam, intonacija, tempo. Halubajski zvončari već dugi niz godina uručuju donacije raznim ustanovama. Prošle godine je bio dom za djecu Ivana Brlić-Mažuranić, pa dječja bolnica. Pa, često to doniramo, ne moram se sada ovako iz glave sredni sjeti, ne bih htio nekoga preskočiti. Centar i Halubajce povezao je jedan od zvončara. Moja polusestra znači pohađa tu taj centar, tako da smo onda svake godine doniramo određena sredstva kao za pomoć djeci, tako da sam ja došao na ideju. Eto, stupio sam u kontakt, pitao sam da li imaju potrebe da bimo to sa gospođom ravnateljicom i tako je došlo do realizacije. Dnevni centar za rehabilitaciju Slava Raška i Rijeka ustanova je socijalne skrbi, čije su primarne djelatnosti rehabilitacija djece s oštećenjem sluha te djece s usporenim razvojem govora.